Filip se vratiti kući, jeli, ko svakom zadarskom igraču, je sigurno želja svakome da igra za košarkaški klub Zadar, s kojim smo odrasli navijajući i gledajući taj klub. Tako da sigurno jako lijepo će biti kući i igrati za ovaj klub. Pa mi što se tiče igre, mislim da znam igra košarku, tako da mi neće trebati puno što se tiče adaptacije za utakmicu ili trening. Mislim da ozbiljno pristupan je treningu, tako da s utakmica ne vjerujem da će biti nekih većih problema. Što se tiče osjećaja za igru, to mislim da to je sve okej. Gledaj, teško predviđati domete bilo koje ekipi, tu ima puno faktora koji utječe na ishod krajnji, ali sigurno jednim pravim pristupom, kvalitetnim radom, dobrim pripremama za utakmice i treninge, mislim da možemo pobjeđivati i izrasti jednu dobru momčad. Sa svom dragom, sa nekim nužnim krugom prijatelja, nekoj kući atmosferi, neka igra i tako. Ništa specijalno. Poznajem Franka, poznajem Bariša s kojim sam igrao, znam i Toni, jer smo bili lani u Zagrebu, a njega znam iz kvarta, jer smo iz istog kvarta, s istog koša praktički odrasli, što isto. Za mene isto nevjerojatno, jer da smo kod dica igrali jedan pred druga, sad smo zajedno u jednom klubu, ozbiljnome, tako da to mi je jedna lijepa stvar. Mi je jedna lijepa stvar i možda je neka vodilja za svu drugu dicu koja igra košarku na košenju. Pa sigurno želio bi, jel, kao svaku utakmicu, što više navijača sada zove, bez obzira protiv koga igrali, to je jedna velika podrška i da pokaže samo pozitivnu želju, pozitivnu atmosferu i to je sve što nam treba.